Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Prvo izdanje Zrcala tjedna u novoj sezoni, u jesenskoj shemi, kao što smo ga jučer i najavili. Večera ćemo imati, vidjeli ste možda i kroz trailer, tri političke teme. O svemu se može razgovarati i o svemu se treba razgovarati. Idemo predstaviti večerašnje goste. S nama je kolega, glavni urednik Hrvatskog medijskog servisa, Milan Šutalo. Dobar večer. Dobro večer, Marko. Hvala na pozivu i pozdrav gledateljima naše TV. S nama je Mirko Božić, književnik. Prvi puta ne na našoj TV, nego po prvi puta u ovoj ulozi komentatora u Zrcalu tjedna. Mirko, dobro nam došao u novi format. Hvala na pozivu. Također, veliki pozdrav gledateljima na naše TV. I naravno pozdravljam svog širokobriježanina, politologa Dražena Barbarića. Dražena, dobro vam došao još jednom. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Republika Srpska i referenduma, moramo o tome malo i porazgovarati. Ipak je to naše dvorište. Za početak pogledajmo uvodni prilog. Za nešto više od dva tjedna, 25. rujna, građani Republike Srpske trebali bi se na referendumu izjasniti žele li da se 9. siječnja obilježava dan tog entiteta. Dok vodstvo RS-a ne vidi ništa sporno s tim i ponavlja da se sve radi u skladu sa zakonima, bošnjački političari svim sredstvima pokušavaju zaustaviti provođenje referenduma. Podsjetimo, 9. siječnja 1992. godine proglašena je Srpska republika Bosna i Hercegovina, čiji prvi predsjednik kasnije postao Radovan Karadžić. Bošnjačka politika vidi ovaj referendum kao uvertiru za odcjepljenje srpskog dijela BiH, pa je Bakir Izetbegović od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Međunarodne zajednice tražio njegovu zabranu. Vijeće za provedbu mira nije moglo postići konsenzus, pa je zbog suprotnog mišljenja Rusije tek preporučilo da se referendum ne održi. Ustavni sud, koji je prošle godine presudio da bi proslava dana entiteta 9. siječnja bila neustavna, odlučit će o ovom pitanju 17. rujna. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović više puta ponovio kako referendum ne smatra jako značajnim, to jest da će se njime samo utvrditi kojim se danom slavi dan RS-a. Vodstvo Srbije nije dalo podršku održavanju referenduma. Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić poručili su da se neće miješati u stvari s druge strane granice. Kako sada stvari stoje, referendum neće biti održan u distriktu Brčko, jer to nije odobrio zamjenik visokog predstavnika. Podijeljeno središnje izborno povjerenstvo BiH odbilo je dostaviti biračke popise entitetskom povjerenstvu, no Milorad Dodik je poručio da će Republika Srpska sastaviti svoje popise i da to neće spriječiti održavanje referenduma. Evo, Milene, vidjet ćemo. Referendum će se, pretpostavljam, održati. Ne vidim što bi ga moglo spriječiti. Jutro nakon svi ćemo se probuditi. Sve će manje više u Bosni i Hercegovini biti isto. No, hoće li simbolički to nešto značajno promijeniti? Pa mislim da je najveća šteta što se mediji već duže vrijeme bave i još će se neko vrijeme baviti ovim pitanjem koje je marginalno, koje je sporedno, pogotovo je nevažno za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Njime se zasjenjuju neke važnije i ključnije stvari. Dakle, navodno je ovaj referendum osporavanje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja je donesena, znam na koji način, dakle, preglasavanjem sudaca Hrvata i Srba, dakle, uz glasove, dakle, dvojice sudaca Bošnjaka i trojice stranaca. A istovremeno se ne govori o tome da postoji još 80 odluka Ustavnog suda koje nisu sprovedene i o kojima niko ne govori i daleko od toga da im se daje ovoliki publicitet koliki se daje jednoj... A možda su i važnije. Tako, evo pitanje recimo grada Mostara gdje je Ustavni sud osporio odredbe izbornog zakona, odredbe izbornog zakona koje su bile diskriminirajuće po ocjeni Ustavnog suda i evo već imamo koliko 8 godina da se te nešto manje, čini mi se, 6 godina da se ne provodi ta odluka Ustavnog suda koja zapravo implicira kakve bi izmjene trebalo napraviti u izbornom zakonu. I još je tu 79 odluka Ustavnog suda kojima se niko ne bavi. Dakle, referendum će vjerojatno
referenduma će vjerojatno biti, dogodit će se, je li što ćemo imati nakon toga, tamo postoji neka obaveza, dakle, vlasti u Republici Srpskoj da poštuju i provedu odluku ustavnog ovog birača koji izađu na referendumu, vjerojatno će većina glasati da 9. siječnja ostane dan Republike Srpske. Imaćemo dakle jednu odluku Ustavnog suda koji to osporava, imaćemo rezultate referenduma koji kažu da građani Republike Srpske većina, jeli, odnosno Srbi, jeli, žele da to da i dalje slave 9. siječanj. Ja ne vidim da to može na bilo koji način. Slavili su ga evo 20 godina i ne vidim da je to izazvalo nekakve probleme u Bosni i Hercegovini što je taj dan slavljen. I ne vidim da može izazvati i u buduće bilo kakve probleme, bilo kakvu destabilizaciju. Na kraju krajeva Hrvati, Bošnjaci taj dan ne slave u Republici Srpskoj i niko je neće tjerati ni u budućnosti da ga slave. Tako da sve u svemu, kad se saberi i oduzme, dakle, prevelika halabuka, prevelika politička prašina je dignuta. To je glavna agenda sad politička i u Bosni i Hercegovini i medijska, a njome se sad, ne znam da li smišljeno, zasjenju neke mnogo važnije teme i neka mnogo važnija pitanja. Mirko, pjesnička perspektiva svijeta je uvijek bila zanimljiva. Kako vi gledate na ovo pitanje? Treba li to ignorirati i kazati to je unutarnje pitanje Republike Srpske, nije ni toliko važno ili sve treba promatrati kroz jedan širi okvir? Pa znate šta ću vam reći. Kao prvo, Republika Srpska je prije svega zaslužna za tu halabuku o kojoj je Milan govorio, znači koja je odjednom pretvorena u neko pitanje ogromne političke težine u države, ali u biti se radi o jednom neradnom danu. Znači, nekakav javni praznik koji upravo, kao što je rečeno, nije obavezujući ni za koga van srpskog naroda. Ali bih ja tu cijelu priču sa referendumom usporedio s nečim što možete vidjeti u svim velikim gradovima u Europi. A to je da imate one štandove gdje dođu turisti i onda pogađaju ispod koje se čašice se nalazi loptica. Dobro. A u biti dok on pogađa ispod koje čašice loptica, kolega od ovoga koji miješa te čašice mu krade novčanik iz džepa. Mislim da je to ovdje na djelu, da je zapravo to jedna najobičnija dimna zavjesa za stvari koje se dešavaju iza scene, gdje vi narodu dajete neku igračku, poput medijsku, poput ovoga, da se čisto zabavlja nečim dok iza scene se odlučuje puno važnijim stvarima. Koje bi to bile stvari iza scene? Je li Dodik malo sebi namješta poziciju ili ispipava situaciju? Što može, dokle se može, ko će reagirati, tko neće? Dodik naprosto pokušava isprovocirati bilo čiju reakciju i sve je ovo neka vrsta pokušaja da on provjeri do koje mjere ide njegov utjecaj. Dodik jako dobro zna, vjerovatno i sam, da ovo neće bitno promijeniti situaciju u državi, nego naprosto želi da bude u centru pažnje. Usporedio bi ga možda s Donaldom Trumpom. On vjerovatno ni sam ne vjeruje u tu svoju priču, ali zna da je to ono što narod želi čuti. Dodik je demagog, to mu dobro ide. E sad, hoćete li se vi uhvatiti pod navodnicima na njegovu priču ili nešto, to je druga stvar. Ali on zapravo samo radi ono što političari rade već odavno, a radi se o političarima iz svih triju skupina. Dakle, više se govori o nekim kozmetičkim promjenama, kozmetičkim stvarima, a o nečemu što ima realan i vitalan utjecaj na život ljudi u ovoj zemlji. O tome se govori vrlo malo i vrlo bitna prava pitanja se izbjegavaju pod svaku cijenu, a evo, referendum je idealan primjer za to. Da, dopustite. Slobodno. Marko, ja bih samo dodao da ovdje i Sarajevo, političko Sarajevo, jednako koliko i Banja Luka doprinose stvaranju ove halabuke, a s druge strane, dakle, ovdje nije samo, ne vodi samo Dodikovu, doduše on vodi tu priču, ali treba podsjetiti da su sve političke stranke, parlamentarne stranke u Republici Srpskoj glasale da odgovor na odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine bude referendum 9. siječnja. Samo što
Naravno, Dodik je inicirao tu priču, ostale srpske stranke prihvatile. On sada vodi igru, dakle, diktira tempo, što kažu, i upreknuo je u svoja kola, ajmo reći, predizborna i za lokalne izbore, a ove druge stranke koje zapravo nemaju kut već slijediti njega. I mislim da će on kroz ovu priču profitirati i za lokalne izbore 2. listopada. Dražene, može jedan geopolitički pogled. Je li to samo igra unutar BiH dvorišta ili nije? Pa nikad igra unutar BiH dvorišta, nikad nije igra unutar BiH dvorišta. Ali prije nego što odgovori na pitanje, jedna mi se stvar čini suštinski važna. To je pozicija Ustavnog suda, dakle ustavnog sudstva općenito. Mislim, nama je potpuno jasno i na kraju krajeva je potpuno očekivano da političke elite kao subjekti, ključni subjekti političkog procesa, stvaraju odnose netrpeljivosti, dakle stvaraju probleme čak i onda kad ih nema ili potenciraju probleme koji su jedno vrijeme, da tako kažem, dosta dugo bili na ledu. Sve u smislu vlastitog pragmatizma, a jako dobro znamo da se taj pragmatizam kapitalizira na izborima koji nam ubrzo slijede. Međutim, pozicija Ustavnog suda je iznenađujuća. Dakle, ovo je zabrinjavajuće. Svaki politički sustav u svom nekakvom konstitucionalnom smislu traži subjekta, odnosno Ustavni sud koji jamči njegovu stabilnost. Kad je kolega naglasio koliko odluka Ustavnog suda nije provedeno, to vam dovoljno govori o stabilnosti i održivosti samog sustava. To je jedna dimenzija, ne provođenje. A pazite sad ovo. U trenutku kada imate takvu vrstu subjekta koji vlastitim odlukama, na kraju krajeva, pitanje dana Republike Srpske, barem iz moje pozicije, trivijalna stvar u suštinskom smislu. Dakle, ono ne mijenja ni strukturu, ni dinamiku političkih procesa i odnosa u Bosni i Hercegovini. Dobro, tu se manje više svi slažu, ali svi znaju da je nešto drugo u pitanju. Naravno, bar im se tako čini. Ali s takve, uvjetno rečeno, političke trivialnosti da stvarate par excellence politički problem broj 1 u državi svojom odlukom. Dakle, Ustavni sud je ovdje postao faktor nestabilnosti svojim tumačenjem i svojom odlukom, koja je po svemu sudeći politička odluka. I to vrlo jasno usmjerena. Stvorio je problematiku oko koje se evo, na kraju krajeva mi večeras raspravljamo. Ustavni sud se nije trebao spustiti na prepucavanja političara kojima je to dopušteno koliko god tema bila trivialna. Ja nisam siguran da je ovo pitanje za Ustavni sud. Kao prvo i prvo. Da. Ako je već došlo na Ustavni sud, nisam siguran da se stvari simboličke prirode mogu donositi preko koljena, odnosno preglasavanje. Pogotovo ako se preglasava uz pomoć komponente triju stranaca Ustavnom sudu. To je dodatan katalizator političke nestabilnosti. Milorad Dodik kao fenomenalan, pragmatičan lik političke scene Bosne i Hercegovine jednostavno dočekao čitavu priču. Mislim, zbog potpuno nerazumnog poteza Ustavnog suda koji na kraju krajeva nije trebao otvarati ovo pitanje. Tako mi se čini da nije tu problematična igra koju sad političari, politički subjekti igraju, nego izvorna pozicija Ustavnog sudstva u Bosni i Hercegovini koji na potpuno sumanut način zakomplicira čitavu situaciju prije lokalnih izbora. Još je možda ovdje jedan aspekt važan kojeg ne bi smjeli propustiti spomenuti. A to je da kroz ovu odluku Ustavnog suda i način na koji je ona donesena, odnosno tko je glasao za tu odluku, je otkriveno dakle, da mi u Ustavnom sudu i dalje imamo dakle, najveći broj stranaca. Dakle, imamo dvojicu sudaca iz tri konstitutivna naroda, imamo trojicu stranaca koji zapravo vrlo često su u poziciji da arbitriraju, a onda se to ispostavi kasnije u korist jednih na štetu drugih. Dakle, to je prva stvar problematična, a druga stvar što je to pokazatelj zapravo da mi nismo još emancipirana država, da nismo suverena država, da smo u nekoj vrsti kolonijalnog odnosa, da nama stranci još uvijek izravno upravljaju. Ne treba to posebno zapravo ni obrazlagati ni dokazivati jer mi još uvijek imamo dakle, ured visokog predstavnika i upravni odbor vijeća za implementaciju mira kojeg mnogi u BiH još uvijek doživljavaju dakle, kao suverena BiH i čekaju šta će reći upravno vijeće, hoće li Incko
aktivirati bonske ovlasti koje još ima, one još nisu ukinute. I dakle, mi još uvijek nismo emancipirana zemlja 25 godina nakon rata, mi nismo nezavisna, samostalna država u kojoj njezini izabrani predstavnici donose odluke i gdje Ustavni sud je tumač onda ustavnosti pojedinih zakona ili odluka, a ne da nam to čini stranci. Možda malo gledateljima treba pojasniti koji su to mehanizmi pa prisile, evo možemo kazati. Ustavni sud donese neku odluku. I kako oni sad mogu, evo recimo, kako se može spriječiti referendum u Republici Srpskoj? Nebitno kojeg je on sadržaja. Koji su to mehanizmi? Pogotovo ako Republika Srpska ima svoju policiju, ima svoje organe. Na koji način, bez neke vanjske intervencije, sankcije možda, mislim? Kako idu ti mehanizmi? Treba najprije podsjetiti na to da je donošenje, usvajanje zakona o entitetskim praznicima. Dakle, i u Republici Srpskoj, u Federaciji, u nadležnosti entiteta. Da. U Republici Srpskoj postoji zakon o referendumu. Prema tome, vlasti Republike Srpske ili parlament njen ima pravo provjeriti mišljenje građana o tom pitanju. Dakle, ja ne vidim nikakvog načina da Ustavni sud može to zabraniti ili osporiti. Čak to ne može biti u korelaciji u onom obrazloženju koje su stranim veleposlanicima poslali iz vlade Republike Srpske. Oni su kazali, mi, zamislite, dakle, ovo obrazloženje, mi u cilju provedbe odluke Ustavnog suda želimo čuti šta građani Republike Srpske misle o tome. Ko može onda njima zabraniti, osporiti i reći taj referendum je u suprotnosti s odlukom Ustavnog suda? Oni kažu, ok, odluka Ustavnog suda je takva i takva, ona stoji i mi samo želimo konsultirati građane o tom pitanju. I mislim da nema nikakvog osnova. Mislim da nije nikakvog osnova da Ustavni sud, recimo sad na ovu apelaciju Bakira Izetbegovića, donese takvu presudu da kaže referendum u Republici Srpskoj je neustavan. Moguće da je donese s obzirom na strukturu Ustavnog suda, ali mislim da bi onda time još više sebe kompromitirao i izgubio bilo kakav kredibilitet. Evo, koliko se sjećam, pokušavani su referendumi prije, pa se od njih odustalo, sad će ovaj vjerojatno biti, ali što recimo dođe 2018. godina prema nekim planovima, vlast u RS-u kaže jednostavno Bosna i Hercegovina ovako ne može naprijed, nije održiva, ne dogovaramo se ništa, mi želimo referendum o nekoj većoj razini samostalnosti. E pa, tko bi recimo taj referendum trebao spriječiti? Ne trebao, nego mogao. Da, prvo mislim da se to neće dogoditi, jer ni jedan ozbiljan političar i ni jedna ozbiljna vlast, recimo bilo kakve regije u svijetu koja se želi odcijepiti i želi nekakvu samostalnost od druge države, neće to napraviti prije nego što bude sigurna da će većina zemalja priznati ili bar one ključne zemlje u svijetu, dakle imajući, mislim tu na ključne zemlje u Europi, ne znam, uz to Rusija, Kina, Sjedinjene Američke Države i tako dalje, ali to bilo suludi avanturizam i jedan pokušaj znači, nema ono što Kosovo ima samobojstva. Dakle, prvo morate istestirati, morate biti sigurni da će većina zemalja u svijetu, da ćete od njih dobiti priznanje prije nego što krenete u takav korak. I ja sam uvjeren, dakle, apsolutno sam uvjeren, dakle, situacija je sad takva da Dodik eventualno može računati da će ga možda priznati Rusija, eventualno Srbija i niko više. I siguran sam da u takvu avanturu neće ići. U međuvremenu Kosovo osvojilo je svoju prvu olimpijsku medalju. Da. Se moram samo kratko nadovezati, jer je stvarno, slobodno, čini mi se, važna teza. U trenutku kada izgubite nekakav garant pravne sigurnosti, pravne izvjesnosti, recimo u formi Ustavnog sudstva. Na kraju krajeva, kad se postavi pitanje što ako 2018. referendum u Republici Srpskom o potencijalnom odcjepljenju, Ustavni sud može ili ne može. Dakle, imate potpuni pravni vakuum, imate potpuno neizvjesnu situaciju. Odluke mogu biti diametralno suprotne. To dovoljno govori o konstitucionalnim temeljima čitave države i samoj ulozi Ustavnog suda. Kad nemate takav garant ustavne i pravne izvjesnosti, onda vam progovara jezik političke sile. E, to je ono vaše pitanje. Ko je prvi zaprijetio kad su Katalonci, doduše proveli su onaj savjetodavni referendum, kad je najavljen godinu dana prije referendum o odcjepljenju Katalonije, ko je prvi reagirao? Ok, reagirali su iz Evropske komisije neutralnom ili poluneutralnim priopćenjem. Reagirao je španjolski premijer, najoštrije je reagirao šef generalskog stožera
iz Madrida. To je to. Kad vam nema neko pravnu izvjesnost da vam neprestano nudi, da vam određuje pravila igre u političkoj sferi, i pogotovo u multinacionalnim državama, onda politička sila igra ključnu ulogu. I to je potencijalno vrlo zapaljiva situacija. Ja bih isto dodao nešto. Mi imamo sada u Europi non-stop razne te priče o cijepljenjima. Evo sad najsvježije je Brexit. Recimo, i to je sjajan primjer ove, uvjetno rečeno, jedne dodikovske situacije u drugoj zemlji, gdje imate jednog političara koji narodu je rekao ono što želi čuti, ali mu... Dražen je zanimljivo spomenuo, pragmatični političar. Ali je zaboravio spomenuti koje su posljedice toga i na ekonomiju i na vanjsko-političku situaciju itd. I sad ste se onda našli u situaciji da je čovjek stvarno dobio ono što je trebao biti samo jedan medijski stunt, a to je taj referendum, i da bude stvar još gora, umjesto samo jedne marketinške kampanje za njegov imidž i za nekakav ponovni uspon u njihovoj politici, čovjek je uspio postići ne samo da država iziđe iz Europske unije, nego da se nađe na samom rubu potpunog raspada. I na kraju, naravno, svi oni koji su inicirali tu priču su pobjegli glavom bez obzira, i Farage i kako se kaže, Johnson i svi ovi ostali, tako da me uopće ne bi čudilo da se ista priča desi u Republici Srpskoj u momentu ako bi došlo do realne mogućnosti od cijepljenja. Čini mi se da neke stvari preapokaliptično shvaćamo. Odlazak Velike Britanije iz Europske unije, pa su naslovi bili kraj Europe, post, uvijek neki prefiks post nešto. Zašto? Pa mislim, nije to tako tragično, odlazak Velike Britanije. Stvari će se izgladiti. Da ne idemo sada kompletno u drugu temu. Trebamo imati u vidu da je izlazak Velike Britanije iz Europske unije zapravo odgovor na nesnalaženje Europe da se suoči sa ovom migrantskom krizom koja je donijela i te sigurnosne izazove Europi, koja je donijela strah ljudima, koja je donijela strah od terorističkih napada, od toga da će se izgubiti vlastiti identitet i tako dalje. Dakle, to je zapravo reakcija na politiku Angele Merkel, koja je onda diktirana i ostatku Europske unije. Da. Dakle, politika otvorenih vrata prema migrantima. Možda ćemo jednom i o tome razgovarati. Da. Dakle, treba imati to u vidu. Dakle, ja sam uvjeren 100% dakle, da građani Velike Britanije ne bi glasali kako su glasali da nije bilo migrantske krize. Da zaključim ovu temu, Dražene. Rusija je sebi prigrlila Krim. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Postoji li možda neka tu jaka ruka koja bi tako Republiku Srpsku izdigla ili toga nema? Pogledajte samo reakciju službenog Beograda, premijera Vučića na najavu referenduma i podršku koju je vrlo, kako bi rekao, blago rečeno, neutralno prihvatio kao eto, da, demokratsku volju naroda, srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, ono što sam na početku rekao, to nikad nije unutarnja bosansko-hercegovačka priča. Bosna i Hercegovina uvijek služila kao prostor raskusurivanja. Pa vjerujem da će status Republike Srpske, eventualna teritorijalna reorganizacija BiH, opet biti alaza ili moneta za raskusurivanje većih sila. Vidjet ćemo. Prelazimo na našu drugu temu, a to su lokalni izbori u Bosni i Hercegovini. Pogledajmo uvodni prilog. Ako su predsjednički izbori atrakcija koju se može gledati kao film u skokice, parlamentarni izbori zanimljivo nadmetanje poput nogometnog prvenstva, kako onda okarakterizirati lokalne izbore? Pučka fešta možda? Ne, one su puno više od toga. U Bosni i Hercegovini prije 7 dana službeno je počela izborna kampanja za lokalne izbore 2016. godine i trajaće do 1. listopada. Od lokalne razine kreću mnoge inicijative. Na toj se razini može dobrom politikom olakšati život stanovnicima, a ljudi iz mjesta najbolje znaju što im je potrebno. Politički subjekti su se najviše okrenuli svojim lokalnim medijima za promociju, ali njihove poruke često nisu lokalne. Hrvati zajedno, Srpska može bolje ili pozivi na potpuno nova vremena, neke su od njih. S druge strane, koliko je znanje ili interes ljudi o politici koji popunjavaju liste za vijeća? Je li na lokalnoj razini ipak potrebno nešto drugo, a to je poznavanje sredine u kojoj žive i par ljudi koji će te zahtjeve znati sastaviti u službenu formu? Veliki broj kandidata nije nužno loša pojava, jer nitko ne može reći da izbora nije imao. Uostalom, uvijek postoji mogućnost da se osobno aktivira na idućim lokalnim izborima.
Vidjeli smo uvodni prilog kolegice Ivane Ćubela. Mirko, vi nećete birati ove godine kao ni Milan u Mostaru. Da. Tako? Nažalost. Pratite li poruke? Jeste primijetili kakvu poruku bi političkih subjekata na lokalnim izborima? Nešto je tiho ove godine? Pa ili znate šta? Ja sam se danas vraćao iz Međugorja jednim autobusom i kako idete pored ceste se pojavljaju ovi plakati. I bio jedan fantastičan plakat sa Kim Jong-unom i gdje piše ispod 30 godina jedne te iste vlasti je dosta. I sad ja nisam dovoljno pažljivo gledao da vidim koji je to o kom se kandidatu radi. Pretpostavio sam da nije Kim Jong-un, ali s obzirom na karakter vladajućih političara ovdje i ono što oni podrazumijevaju pod politikom, ne bi me čudilo. Također sam primijetio, dakle, čisto iz neke observacijske, amaterske perspektive, da na našim ovim plakatima kandidati vrlo rado ističu svoje titule. Imate, recimo, diplomirani arhitekt, pa ne znam, doktor taj i taj, pa ne znam, jedan je general, kao pravi general za Hrvate ili tako nešto. Sad, naravno, ne mogu se sjetiti imena, ali u svakom slučaju pokušavaju imponirati ljudima bez da imaju neki konkretan slogan. Njihov slogan je njihova titula. I to zapravo vjerojatno vrlo dobro znaju da ljudima predizborna kampanja kao takva nije bitna i ja mislim da, evo, čisto kažem iz perspektive jednog potpuno čovjeka koji ne prati toliko te stvari, mogu reći da su ljudi ovdje poprilično fiksni što se tiče njihovih glasova u politici, njihovih ukusa i samim time predizborna kampanja zapravo gubljenje novca i vremena. Jer netko tko, recimo, glasa za HDZ, vrlo malo je vjerovatno da će glasati za drugu stranku čak i ako ima bolji program. Jer je to naprosto jedan od ključnih momenata ovog mentaliteta. Vi nikad nećete pohvaliti susjedovo cvijeće, iako je ljepše od vašeg, recimo. Slažete se vi, Milane, s ovim? Da su pozicije na lokalnoj razini zacementirane? Da. Nažalost, mi smo u takvoj situaciji, možda to i zbog toga što nemamo taj institucionalni okvir kao što imaju Srbi kroz Republiku Srpsku, zbog kojeg se nije razvila jaka, ozbiljna konkurencija HDZ u BiH. Kad god se to dogodi, onda to političko Sarajevo zloupotrijebi, pa one tek iznikle političke stranke kod Hrvata uzme u vlast kako bi majorizirali Hrvate i tako i zapravo politički uništi. To se desilo i sa NHI-om i sa HSP-om i sa drugim hrvatskim strankama. Tako da je situacija takva, dakle, da nije to do našeg mentaliteta. Ne mislim ja da smo mi posebni ili posebni drugačiji u odnosu na druge narode, već jednostavno nemamo taj institucionalni okvir kako bi se razvilo to više stranačje kod Hrvata i onda HDZ nema zapravo ozbiljnu konkurenciju i postoji neka vrsta straha kod ljudi da zbog iskustava iz prošlosti oko majorizacije Hrvata glasaju za bilo kog drugog, čak i ako im se učini da su možda oni, bez obzira što je to lokalna razina, bolji, da će, bez obzira čak i što je lokalna razina, da su bolji, da će donijeti neke promjene i tako dalje. I više vole ovu izvjesnost ovakva kakva je, koja na većini hrvatskih područja zapravo nije ni loša, nego neku neizvjesnost sa nekim novim, neiskusnim i tako dalje. Sad, ako meni se pokušavam biti realan, kad mi pogledamo, dakle, evo, izuzet ćemo Mostar, ali ostale ove općine sa hrvatskom većinom u Bosni i Hercegovini, dakle, u većini je situacija zapravo puno bolja nego na ostalim područjima BiH i to su, meni se čini, dakle, gospodarski najpotentnija područja, ako pogledam, ne znam, Široki Brijeg, Grude, Čitluk i Međugorje, Ljubuški, Posušje, dakle, iz ovog dole juga, recimo, Stoca i gore, ne znam, sjevera, Livno i ove tri općine, jeli, to je ono ruina što kažu. Srednja Bosna također, gospodarski vrlo jaki, Kiseljak i Kreševo i Vitez, to niko ne može usporiti. Žepče također, Orašje. I onda kad čujemo nekakve kritike, loše, katastrofa i tako dalje, mi jesmo u jednoj općenito lošoj situaciji kao Bosna i Hercegovina, na začelju smo Europe po svemu. Dakle,
po bruto društvenom proizvodu, po životnom standardu, po stopi nezaposlenosti i tako dalje, ali unutar tog, i to je velikim dijelom je uzrokovano tim dejtonskim okvirom, tom luđačkom košljom. Ali unutar takvog lošeg okvira i unutar tako loše situacije, meni se čini da su hrvatska područja, a to znači onda područja gdje su na vlasti HDZ, BiH i još imamo dakle dvije općine na vlasti HDZ 90, da je tu situacija, ja bih rekao, solidna. Možda se reći da hrvatska područja žive standardom bližim Hrvatskoj nego ostatku Bosne i Hercegovine. Jeste, iako su bili u prošlosti jako, dakle, onaj, na neki način financijski uništena kroz recimo onu bankarsku reviziju Hercegovačke banke, ali to ne znači da stvari ne mogu biti bolje. Recimo, kad je reč o Mostaru, meni je jako žao što nema izbora u Mostaru. Mislim da većinu stanovnika, da ne kažem sve, jako iritira, grozi, užasavaju se stanje u kojem je grad, dakle, koliko je grad nečist, zapušten. Dakle, i mislim da im to najviše smeta i mislim da bi na izborima onaj koji bi im ponudio da se očisti grad, koji bi im ponudio dakle mogućnost da grad bude čistiji, da imamo zelene površine. To bila je jedna konkretna politička poruka. Tako je, tako je. Bila je nekada čist Mostar. Tako je, tako je. Ja moram se tu ubaciti, u mom kvartu je ubačena jedna nova kanta za smeće, tako da možda ima nade neke. Ali je grozno, mislim da to vrijeđa dostojanstvo svih građana Mostara, jer na neki način Mostar je za građane Mostara isto ono što je za svakog čovjeka njegov dnevni boravak ili njegova obiteljska kuća. I niko ne voli živjeti u svinjaku, svinjcu, a mislim da se sad tako osjećaju građani Mostara živeći u Mostaru. Pogotovo je stid, recimo, kad im dođe neko sa strane, dakle, i žele pokazati one znamenitosti grada i nekakve ljepote, a onda im moraju okretati poglede da ne vide okolo korovi, smeće i tako dalje. Dobro, to jesu sve istinite stvari, ali da ne budemo baš do kraja banalni državni. Koliko vas zanimaju općenito lokalni izbori i ljudi koji se pojavljaju na njima? Bude li vam to interes ili onako ispod žita? A to je nezgodno pitanje za moju struku, jer ako kažem da zanimaju, mora elaborirati. Ako kažem da ne zanimaju, onda se postavlja pitanje zašto sam se uopće obrazovao. Na kraju krajeva ovako, iskreno govoreći, lokalna politika me vrlo malo zanima. Ne zato što nije važna, nego jednostavno što sam svoje interese usmjerio prema nekim drugim stvarima. Ali ovo otprilike ovako općenito. Meni se čini da je ta lokalna razina i sam kontekst lokalne politike najprizemnija stvar u političkoj sferi. Dakle, ona je doslovno najbliže ljudima. I zato vam se javljaju ovakve egzotične ptice sa svojim nebuloznim porukama. Jednostavno jer su blizu, jer se uvijek mogu predstaviti kao ljudi iz kvarta, ljudi iz sela, ljudi iz mjesne zajednice, ljudi iz grada. Dakle, kao da su osluškivajući bilo grada, sela, mjesne zajednice, evo ga, ja ću vam ispuniti. Može to upaliti kod birača. Evo, vidjeli smo hit s YouTube-a kandidata Konstantina. Može to upaliti kod birača ili to samo onako zanimljivo, ali kad dođu izbori, ja ću dati svoj glas. Na ovaj način, ne, jer uvijek morate uzeti institucionalni okvir unutar kojeg se krećete. Mislim, to je vrlo važna varijabla u čitavoj priči. Međutim, što je važno za lokalnu politiku, pogotovo za lokalne izbore? To je na kraju krajeva najracionalniji dio političkog procesa. Istina. Vi u svakom, dakle doslovno u svakoj mjesnoj zajednici, potpuno racionalno, gotovo matematički, a ne samo po nekakvom dojmu ili intuiciji, možete izmjeriti mandat onih ljudi koji su bili na vlasti. Svako to može u svom gradu, svojoj općini, svom kvartu. Dakle, ne znam. Znači, to su većinom komunalije? Na kraju krajeva, pa mislim, to je pitanje vaše gole kože. Ako vam je svaki dan, ne znam, nekvalitetna voda, ako su vam loše škole, ako vam je na kraju krajeva kolnici, ceste, rasvjeta, dakle, one svakodnevne stvari, mislim, kojima se svakodnevno krećete, ako ih osjećate da nisu adekvatno riješene, to je odraz lokalne politike. Šta je sad problem? Ljudi ne računaju na taj racionalni dio lokalne politike i to je sad opet problem okvira Bosne i Hercegovine. Jer ona tako apstraktno postavljena i na takav nekakav pervertiran način da ona apsorbira u nacionalne, međunacionalne ili nekakve šire geopolitičke tokove i lokalne priče. Pa će vam se izbori u Republici Srpskoj vrtiti upravo oko ovog pitanja. Pa će vam se izbori, ne znam, u Federaciji vrtiti oko međunacionalnih odnosa. Pa će vam se, ne znam, izbori u hrvatskim
općinama vrtiti, ne znam, oko potencijalnog hrvatskog kanala ili nekakvog hrvatskog entiteta. Dakle, stvari koje nemaju veze s rupom, sa školom, sa parkom, sa rasvjetom. Dakle, lokalna politika je u Bosni i Hercegovini jednostavno apsorbirana ovu takozvanu visoku politiku, jako je pitanje koliko možemo govoriti o visokoj politici. I još jedna stvar koja je važna i problematična. Kada imate gradove koji su uvjetno rečeno podijeljeni, ako taj izraz uopće ne treba, ne treba se skrivati, treba ga koristiti jer je to de facto situacija koju živimo. Tako je. Vi imate logiku ratnog plijena kad su u pitanju lokalni izbori. U sredinama u kojima postoje nekakve međunacionalne netrpeljivosti i različite omjeri većine i manjine, svaki lokalni izbor se u ratnoj logici doslovno tretira kao izgubljen ili dobiven teritorij. Dakle, samo je premještena situacija od one prije Daytonske. Kakve to na kraju krajeva veze ima s kvalitetom života u sredini u kojoj živite? Dakle, lokalni izbori su tu na dvostruki način rascijepljeni i pojedeni što se tiče međunacionalnih odnosa i što se tiče ovog ludog političkog sustava na nacionalnoj i entitetskoj razini. Ja bih se također malo nadovezao, kao što nam je rekao kolega, dakle, neke stvari koje se apsorbiraju u sfere na koje ne bi trebale, u kojima ne bi trebale biti, zapravo dovode do frustracije birača i onda vam se otvara prostor za neka lica koja možda bez te situacije nikad ne bi došla u politički fokus. A to ponekad to može biti jedna vrlo nevjerojatna zafrkancija, a s druge strane nekad je neka vrsta osvježenja. Pretpostavljam da je do ovih prostora je došla vijest o jednom, ako se ne varam, mjestu otočkom u Hrvatskoj gdje je 5 cura se kandidiralo na lokalnim izborima i cure su pobijedile. Znači, ljudima je do te mjere dosta tog starog establishmenta da su zapravo zgrabili prvu priliku koja nije imala veze s njime. Isto tako na Islandu, recimo, bila je, ja mislim, situacija, mislim da su bili lokalni izbori u pitanju, gdje je bila zemlja o velikim dugovima i tako dalje, odnosno ovaj grad. I onda se na izborima kandidirao stand-up komičar koji je obećavao, ne znam, Disneyland na aerodromu i takve neke stvari. Čovjek je očekivao sve, osim da će pobijediti, što se na kraju desilo. Tako da, zapravo, u situacijama koje su poprilično šizofrene, kao ova što je naša, takve neke stvari i takvi ljudi možda mogu donijeti neki tračak zdravog razuma. Evo sad jedna situacija da se vaš prijatelj kandidira za neku poziciju za vijeće i zamoli vas Mirko, bi li glasao za mene? A vi znate da on nije baš prava osoba za to. Pa iskreno... Ili ga izignorirali ili mu lagali u krajnjem slučaju da ste glasali za njih? Iskreno... Mislim, te lokalne stvari su i stvari i poznanstava osobnih. Da. Mala sredina je škakljiva. Male sredine su škakljive, to vam isto kao na promocijama knjiga, gdje knjige dođu vam ljudi i kupe knjigu zato što vas znaju. Pa sad da li će je pročitati, to je druga priča. A isto tako vam je, ili djelomično tako, sa izborima u politici, gdje vi onako unaprijed računate na glasove određenih ljudi, ali pošto su to neke dalekosežne stvari koje utječu na kvalitetu života lokalnih ljudi, to ne bi smjelo biti tako. E sad, to je naravno jedna hipotetska situacija koja se ne dešava uvijek, ali možda kad bi se ovdje izbori konačno održali, bi smo dobili priliku da i mi dobijemo neku mlađu ekipu koja bi možda rekla ok, dosta je situacije kakva jeste i onda više jedna nova kanta za smeće ne bi bila senzacionalna vijest. Evo sad bila je na jednom web portalu je bila vijest koja možda odgovara na vaše pitanje vezano za mog prijatelja za kojeg bi glasao, gdje netko je na nekom web portalu oglasio da prodaje svoj glas na lokalnim izborima i da ne traži ništa za uzvrat. To znači da čovjek do te mjere je izgubio iluziju, izgubio je vjeru u svoju moć kao birača, da mu taj glas više ne treba i da ga prodaje, a ništa zapravo ne traži za njega. Tako da vjerujem da puno ljudi onako podsvjesno misle to isto, ali nisu to stavili na internet. Ja bih uz ovo što su kolege rekle još apostrofirao to da mi često imamo percepciju da lokalni političari mogu napraviti čuda i sve do njih i do njihovog umijeća, sposobnosti, kreativnosti i toga hoće li raditi za opće dobro ili ne.
ali je ovdje problem ne samo, dakle, općenito problem u svih lokalnih zajednica u BiH, ni ovaj limitiranost, dakle, lokalnih proračuna, dakle, koji su određeni... To je važna stavka koju zaboravljamo uvijek. Koji su određeni zakonom o PDV-u, gdje je visina proračuna. Prvo se zna koji dio ide, dakle, unutar Bosne i Hercegovine entitetima, distriktu Brčko, onda u federaciji koji dio ide županijama, koji onda općinama. Pa onda postoje tu kriterij broj učenika, broj stanovnika i tako dalje. Međutim, ja znam na terenu da je situacija takva da recimo jedna općina koja ima 20.000 stanovnika nema u proračunu dovoljno novca, može asfaltirati kilometar neke lokalne ceste. I to je problem. Dakle, uz najbolju volju, oni političari nemaju, dakle, ako vi nemate novca, vi ne možete napraviti ništa. Dakle, ako su vaše financijske mogućnosti skromne, vi samo možete odlučivati o tome, hoćete li dati više novca, ne znam, za obnovu škola, a manje za uređenje ili obnovu nogostupa ili kolnika gradskih i tako dalje. Ali to sve skupa, ti proračuni su jako skromni, tako da se iz toga ne može zapravo puno ni napraviti. A to je što je kolega Dražen rekao, na lokalnoj razini to što općinske vlasti rade se uglavnom komunalne stvari, to je vidljivo svakom stanovniku te općine. Dakle, uz obnovu lokalnih cesta, gradskih ili općinskih ulica, nogostupa, tu su još, ne znam, u njihovoj nadležnosti vodovod, kanalizacije, općenito komunalije, financiranje materijalnih troškova, škola i vrtića, lokalnih udruga, eventualno lokalnih medija i to je sve. Možda ih ipak malo podcjenjujemo. Može li kvalitetna lokalna vlast biti dobar komunikator prema većim razinama? Može stvoriti neke uvjete za ulagače? Ne mora biti to komunikacija prema drugim političkim razinama? Naravno, postoji prostor i u smislu korištenja evropskih fondova da dobije sredstva. Tako je, da uspije se izboriti, da dobije sredstva od viših razina, od županije ili od federacije i tako dalje. I naravno, postoji mogućnost da privuče investitore. Tako recimo, je, da se ne mora uvijek grebati od države, da tako kažem. Tako je, da se da jeftinije, recimo, zemljište koje je u općinskom vlasništvu investitorima koji će se baviti nekakvom proizvodnjom, što neke općine naravno i rade po nekoj simboličnoj cijeni, pa da se uredi, recimo, nekakva komunalna infrastruktura u tim nekim poslovnim zonama ili da se naprave poslovne zone. Dakle, postoji tu manevarski prostor, ali općenito gledajući, mislim da je boljka dakle, svih jedinica lokalne samouprave, dakle, ti ograničeni, limitirani općinski proračuni i da bi tu velika stvar se napravila ukoliko bi se kroz ove izmjene zakona o porezu na dodanu vrijednost ili drugim, recimo, izmjena fiskalnih zakona, to bi se moglo i trebalo, mislim, poraditi na tome da se više novca da jedinicama lokalne samouprave, jer kroz njih i kroz ono što oni rade, tu je zapravo država najbliža građanima i najvidljivija građanima Bosne i Hercegovine upravo kroz te jedinice lokalne samouprave. Evo za kraj, ja se uvijek volim spustiti u kožu realnog čovjeka i realne situacije. Vi ste lokalni političar, primjerice, i ako niste asfaltirali put u svoje selo, oni će vam to zamjeriti. Reći će, mogli ste. Ako ste asfaltirali, možda će vam zamjeriti druga sela. Eno, uradio je za svoje selo, za nas nije ništa. Kako to pomiriti jednostavno? Pa jedna nezahvalna pozicija. Ne možete baš držati se visoko. Ja sam lokalni političar, ne zanima me ništa. Radit ću samo po nekoj špranci. To treba biti malo i umjetnik tu u odnosima s ljudima. Da, ona definicija politike kao umjetnost mogućega nije nigdje točnija kao na lokalnoj razini. Ne znam, ja bih bio politički potpuno pragmatičan i prvo bi svoje selo riješio, tako da. Pošteno, pošteno. Tako da, ne znam. Dobro. Nisam siguran, nisam baš dobar politički savjetnik. Evo možemo zaključiti ovu temu o lokalnim izborima. Naravno, lokalni izbori nas čekaju tijekom mjeseca rujna. Biće još riječi o njima. Ono što nas čeka ovoga vikenda, to su još jedni izbori. Izbori u Hrvatskoj. Pogledajmo uvodni prilog. U Republici Hrvatskoj ovog vikenda održavaju se izvanredni izbori za Sabor. Završna sučeljavanja su odrađena. Šalju se zadnje spolirane poruke prije izborne šutnje. Većina se slaže u ocjeni kako je ovo bila troma kampanja dvije najveće stranke, HDZ-a i SDP-a, ali dinamiku su donijeli ostali. SDP igra na kartu povratka u stabilnost, HDZ na dobar imidž novog predsjednika Plenkovića.
Zato kao da je medijska pozornost bila više nego inače usmjerena na izjave i sukobe ostalih kandidata poput Mosta, koalicije oko Živog zida, Stranke Pametno i drugih. Hoće li birači svojim čvrstim opredjeljenjem opet donijeti sličan rezultat koji vodi u nove dugačke pregovore ili će se dio glasova preliti u mandate manjih i novih političkih aktera? U kampanji se trudilo govoriti o konkretnim potezima i promjenama, ali opet se najviše razilaženja događa oko ideoloških pitanja, čak i unutar koalicijskih partnera. Ovi izbori će i za Hrvate u Bosni i Hercegovini biti nešto zanimljivije nego do sada, jer dobre izglede u 11. izbornoj jedinici daju generalu Željku Glasnoviću ili pak ljudima s liste Milana Bandića. Rezultati i izlaznost će možda pokazati jesmo li zadovoljni njihovim porukama i postoji li netko tko će jasno reći što želi za Hrvate u ovoj državi i kako će to postići. E da, Milane, očekivali smo svi sučeljavanje kod kolegice Ivane u utorak. Konačno malo dinamike u 11. izbornoj jedinici. General Željko Glasnović, Božo Ljubić, na kraju su došli njihovi zamjenici. Kako vi gledate na to? Jesi se ipak trebali pojaviti ili... Pa gledao sam, bilo bi dobro, ja bih volio da sam vidio i gospodina Glasnovića i gospodina Ljubića u izravnom sučeljavanju. Puno bolje nego da dolaze ljudi koji su drugi ili ne znam koji na listi. Ali u svakom slučaju je bilo zanimljivo i šteta što vaša televizija nema ove zemaljske odašiljače da su to mogli vidjeti gledatelji koji nemaju kabelsku televiziju. A meni je bila vrlo zanimljiva, živa, dinamična emisija i volio bih da više imate takve emisije i sučeljavanja. Moja neka procjena ili ocjena te emisije je bila da je gospodin, kako se zove, Koroman, svojim onako malo ispraznim, nesuvislim, brzo govorom napravio možda i medvjeđu uslugu gospodinu generalu Glasnoviću. Ali mislim da general Glasnović dolazi sljedećeg utorka, tako da... Da, tako da imat ćemo prilike i njega čuti, možda i da mu se postave neka pitanja, dakle, ne znam ko će biti još sa njim u sučeljavanju, dok je recimo gospodin Željko Raguž bio onako smiren, ja bih rekao, i fino argumentirao, obrazlagao dakle, svoje teze i svoj neki program, odnosno program liste koji je zastupao. U svakom slučaju, kažem, bilo je zanimljivo. Da, dobro, to su ovako neki dojmovi. Jeste možda primijetili kakvu zanimljivu poruku Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nešto za što bi se mi mogli onako uhvatiti? Da nam zvuči privlačno ili da kasnije možemo pitati nakon 4 godine gdje je to što ste obećali? Da, mislim da je ovo sad jedan vrlo zanimljiv trenutak. Dakle, mi smo imali u proteklih 25 godina dakle, jednu situaciju gdje smo, kao što reče kolega Dražen, bili ono moneta za potkusurivanjem. Pa recimo Hrvatska Republika Herceg Bosna, koja je mogla biti treća federalna jedinica unutar Dejtonske Bosne i Hercegovine je ugašeno, što bi dr. Ljubić rekao, ugrađeno u federaciju, samo što se ne vidi. Sada imali bismo mi taj institucionalni okvir o kojem sam malo prije govorio i mislim da bi Bosna i Hercegovina bila i stabilnija i funkcionalnija i pravednije uređena država. I tad je Republika Hrvatska, ja bih rekao, na neki način se ogriješila o Hrvate u BiH jer je to bila navodno cijena da oni dobiju cjelovitu državu. Dakle, imaju taj dug prema nama. Drugi dug koji imaju prema nama je kad je Dejtonskim, Washingtonskim sporazumom predviđeno da federacija bude u konfederalnom odnosu sa Republikom Hrvatskom, pa je kad je došao dvojac Račan Mjesić na vlast, onda je su pokidane te veze, dakle, bila je politika okrenite se prema Sarajevu, vidjeli smo šta nam je to sve donijelo, a onda se desilo da na neki način, to je treći, ajmo reći, put da se Hrvatska ogriješila u nas, kada je dopušteno opet vrijeme Račana i Mjesića, te intervencije visokih predstavnika u Dejtonski ustav i Ustav federacije, da je omogućeno, što je omogućilo majorizaciju Hrvata u federaciji, dakle u dva navrata. Ali u Bosni i Hercegovini se ništa bolje nije pokazala u sve te eksperimente. Dakle, kroz u vrijeme platforme, u vrijeme alijanse i kroz dva puta izbor bošnjačkog člana predsjedništva. Sad je vrijeme da Republika Hrvatska se na neki način vrati ono
čime nas je na neki način oštetila ili nije napravila ono što je trebalo napraviti da se zaštiti naša suverenost. Imajući u vidu da je gospodin Plenković u Europskom parlamentu bio jedan od zastupnika koji je izlobirao rezoluciju Europskog parlamenta 2014. kojom se zahtijeva upravo da BiH bude uređena po načelu federalizma, supsidijarnosti, decentralizma, zatim legitimnog zastupanja konstitutivnih naroda. Dakle, imajući to u vidu, ja se evo nadam i priželjkujem da HDZ pobjedi na izborima u Hrvatskoj i onda ćemo moći vidjeti dakle tu njihovu vjerodostojnost o kojoj govore, da ono zašto su se zalagali i u kampanji i što je ugrađeno u rezoluciju Europskog parlamenta da se u sljedećim godinama onda na neki način provede kroz izmjenu, kroz ustavnu reformu u Bosni i Hercegovini i kroz izmjene izbornog zakona, da se Hrvati na neki način dovedu institucionalno, a onda da kažem i kroz administrativno teritorijalno preuređenje Bosne i Hercegovine u jednaku poziciju sa druga dva naroda. Da, Mirko, vi ste živjeli u Zagrebu, je li tako? Da. Koliko ste se odvojili zagrebačkih događaja? Pratite li ovo? Makar kao neki reality show. Iskreno, imam mnogo prijatelja u Zagrebu i ova situacija sa izborima u Hrvatskoj, odnosno sa glasanjem u Bosni i Hercegovini gdje Hrvati glasaju na hrvatskim parlamentarnim izborima, je zapravo bila najveća medvjeđa usluga Hrvatima u Bosni i Hercegovini, jer je to ono što Hrvati u Hrvatskoj nama najviše zamjeraju. I u 90% slučajeva kad čujete od mladih ljudi mojih godina neku zamjerku na BiH, uvijek je to zašto bi oni nama birali vlast. Jel se vi tu slažete s njima ili pokušavate objasniti da stvari malo drugačije stoje? Ja sam recimo državljanin Hrvatske. Da. I mislim da bi bilo diskriminirajuće da neki drugi državljanin Hrvatske, samo zato što živi u Hrvatskoj, ima pravo birati i biti biran, a da ja koji sam isto državljanin Hrvatske i još 4,5 ili 7 milijuna državljanina Hrvatske koji živi u svijetu, nema to pravo. Mislim da i druge zemlje to prakticiraju, sve druge zemlje prakticiraju da njihova dijaspora, dakle ovdje mi nismo dijaspora, naravno, dijaspora, ali mi smo ovdje pripadnici jednog suverenog naroda, ali također imamo državljanstvo Hrvatske i po Ustavu imamo pravo i trebamo imati pravo jednako onom koje imaju oni koji žive u Republici Hrvatskoj. Zbog čega mislite da neki u Hrvatskoj žele to rezanje veza s dijasporom? Evo kažem. Pa upravo zbog tog sentimenta da, kako bih rekao, ljudi sebi uzimaju za pravo nešto što zapravo nije njihova stvar. Jel to vam isto kao što je kolega rekao, znači vi ste državljanin te zemlje, ali to vam isto kao da dođete u kuću od rodbine i pokušavate preurediti dnevni boravak. Ali to je naša kuća, ja se ispričavam. Dakle, ja posjedim apsolutno pravo kao državljanin Hrvatske na to da je moja domovina i država Bosna i Hercegovina, imam državljanstvo, a time što sam državljanin Hrvatske, ja smatram svojim pravom na državu Hrvatsku i na to da određujem ko će biti na vlasti u Republici. Zašto bi samo oni koji žive u Hrvatskoj, a ne svi drugi državljani Hrvatske, određivali ko će upravljati Hrvatskom? Dakle, to se i nije tiče. Ona je njihova kuća također. Nema veze što oni trenutno ne žive u toj kući, ali to je njihovo, da kažem, suvlasništvo. Ja? To je i Dejtonski sporazum. Hrvatska famozna supotpisnica. A to je na kraju krajeva ustavno pravo. Mislim, na kraju krajeva mi kakvu god argumentaciju, kakvo god moraliziranje, kakvo god, ne znam, nelagodu, frustraciju zazivalo kod određenih dijelova građana u Republici Hrvatskoj, to je ustavno pravo, mislim, kompromis između dvije najjače stranke, SDP-a i HDZ-a. A na kraju krajeva, mislim, povijesne veze, dijeljenje zajedničkog nacionalnog političkog identiteta, zasluge u domovinskom ratu, sve to igra na kraju krajeva važnu simboličku identitetsku ulogu da Hrvati u BiH de facto 11. izborna jedinica, simbolički na kraju krajeva kroz tri zastupnika imaju pravo da se njihov glas čuje i u parlamentu Republike Hrvatske. Potencijalno problematična situacija do sad se nije dogodila kad bi eventualno u nekakvim kombinacijama upravo ta tri zastupnika presudila u koalicijskim određenim igrama i slaganjima, s tim da opet imate problematiku koja se opet može povući, a šta je sa onih 8
manjinskih zastupnika. Ne postoji ni jedan europski, pa meni nije poznat iz svijeta, demokratski parlament u kojima zastupnici nacionalnih manjina čine jezičac na vagi. U Hrvatskoj se to poprilično često. Da, s tim da isto tako imam ovaj problem sa pojmom dijaspore. Znači, dijaspora je netko tko je otišao iz zemlje u kojoj je rođen. Ja sam rođen u Bosni i Hercegovini, ja ni teoretski ne mogu biti hrvatska dijaspora. Pa i nismo mi ni hrvatska dijaspora. Da, upravo dijaspora. Zato. I upravo zato, dakle, to je naravno vaše ustavno pravo, kao što je rekao kolega. Vi ćete ga iskoristiti ili nećete, to je do vas osobno. Ali, govorim čisto iz svog vlastitog iskustva da je to jedan ogroman negativni publicitet, pogotovo među mlađim ljudima. A što se tiče 11. izborne jedinice i glasača na ovim prostorima, oni uglavnom uvijek idu u jednom smjeru i samim tim je zapravo više jedan, tri glasa više za tu desnu opciju. Još uvijek, ja mislim, se treba desiti situacija gdje 11. izborna jedinica će glasati za recimo lijevu političku opciju ili tako nešto. Tako da dok je god to toliko fiksno, će to biti samo naprosto jedan ili dva ili tri glasa više za HDZ i stranke slične orijentacije. Evo, kolega Milan je spomenuo Andreja Plenkovića. Čini mi se da je bio malo žešći kao europarlamentarac, a da se smekšao kao predsjednik HDZ-a, bar u pitanju BiH. Ili još nije se stigao time baviti, jednostavno bačeni u vatru? Na kraju krajeva ne trebamo mi sebe precjenjivati. Nismo mi toliko bitna stavka u političkoj igri u Republici Hrvatskoj. Naravno, mislim, čovjek je na kraju krajeva diplomat i tek sad konsolidira svoju stranku, a preko ovih izbora, mislim, u potencijalnoj sastavljanju koalicijske vlade, konsolidira i novu vladu. Stoga ne treba imati prevelika očekivanja. Mi u tom pogledu kao Hrvati u Bosni i Hercegovini, bez obzira koja opcija došla na vlast, ili lijeva ili desna, ili zajednička koalicija, uvijek možete formalno očekivati potporu na euroatlantskom putu. Evo ovaj nekakav materijalni dio pomoći kroz ured za Hrvate u Bosni i Hercegovini, odnosno izvan Republike Hrvatske. I to je to. Ne trebamo se puno zavaravati. Hrvatska na kraju krajeva kao akter unutar Europske unije nije toliko snažna da pokrene ova suštinska pitanja, odnosno rješavanje ili proces rješavanja koja nas ovdje životno muče. Dakle, ne treba imati prevelike očekivanja ni od ova tri zastupnika, ni od premijera, pa bio on i Andrej Plenković na kraju kraja. Idemo se malo. Ja mislim da Hrvatska upravo kao članica Europske unije ima snažan instrument, jer ja ću vas podsjetiti da se Europska unija odlučuje konsenzusom svih njezinih članica o kretanju pojedinih zemalja kandidata prema Europskoj uniji. Evo, vidjeli smo sad na primjeru Srbije, dakle, da je Hrvatska mogla i jeste blokirala Srbiju u otvaranju pregovaračkih poglavlja, i onda kada je dobila nekakva obećanja da će oni stvari mijenjati, onda je dopustila kretanje naprijed. Dakle, ona ima kao članica Europske unije instrumente da utječe i na vlasti u Bosni i Hercegovini, da dođe do ustavnih reformi kojima bi se, kažem, i reformi izbornog zakonodavstva kojom bi se izjednačila pozicija Hrvata u institucionalnom i administrativno-teritorijalnom pogledu sa druga dva naroda. To je jedna stvar. Druga stvar, ja priželjkujem da ovi naši zastupnici, ma ko bio od njih, upute apelaciju Ustavnom sudu sa zahtjevom da ocjeni je li diskriminirajuće da, recimo, iz jedne izborne jedinice koja ima nekoliko milijuna građana, birača, to su svi Hrvati koji žive izvan Hrvatske, neko spominje 4,5, neko govori o 7 milijuna, dakle, je li diskriminirajuće da biraju tri zastupnika, dok, recimo, iz drugih izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj koji broje oko 400 stanovnika, se bira 14 zastupnika. Ja mislim da se ti brojevi u najmanju ruku moraju izjednačiti. I treća stvar koju želim naglasiti ovdje, nama se često spočitava, pa vi ne plaćate porez Republici Hrvatskoj, niste porezni obveznici, pa ne možete vi imati ista prava kao mi u Republici Hrvatskoj. Ko kaže da ne plaćamo? Pogledajte samo koliki suficit ima Republika Hrvatska u razmjeni sa Bosnom i Hercegovinom. Pogledajte ko kupuje uglavnom proizvode Republike Hrvatske koji se ovdje plasiraju, i vidjet ćete koliko
iznenadit ćete se s kojim iznosom zapravo Hrvati iz Bosne i Hercegovine pune proračun Republike Hrvatske. To prema tome mi ne smijemo prihvaćati tako na neki način ta spočitavanja iz Republike Hrvatske i da se mi osjećamo na manje vrijedni građani ili državljani Republike Hrvatske. Opet ponavljam, i zbog same činjenice da smo mi državljani Hrvatske, imamo ista prava. A što se tiče tog da mi ne bi trebali presuđivati da ovam odavde uglavnom glasa desna opcija, pa kad se riješi nacionalno pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, mi ćemo ovdje, ja sam uvjeren, postati većina socijaldemokrati. Glasat ćemo za oni koji će nam ponuditi više socijalne pravde, socijalne prava i tako dalje. Ali dok god je neriješeno nacionalno pitanje, ja mislim da je to logično, da upravo iz tih razloga se glasa za desne opcije. Nažalost, nemamo više vremena, a tek smo zagrebali temu. Biće zanimljivo, veliko sučeljavanje je prošlo na HRT-u. Pobrale su simpatije neke manje stranke. E sad, hoće li se to odraziti na konačne rezultate? Nećemo se igrati pogađanja. Hvala svima što ste nam probili led u novoj sezoni Zrcala tjedna i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Poštovani gledatelji, za kraj možda da se oprostimo s Kikaševim riječima. Kada dođe kraj, uvijek sam mislio da ću nešto pametno reći, a evo ništa. Hvala na pozornosti.